Zdravo, ja sam Aleksandra i danas ćemo da pravimo preukusne knedle sa šljivama. Ove knedle smo moja sestra i ja obožavali kada smo bile male i jedva smo čekale da prve šljive sazore da ih mama pravi. Uvijek smo bile sretne kada mama napravi mnogo mrvica za posipanje. Ogulite oko 1 kg krompira. Skuhajte krompir u tek malo slanoj vodi. Izmrvite oko pola kilograma kruha koji vam je odstojao bar jedan dan na sitne mrvice. Dodajte u mrvice oko 50 ml suncokretovog ulja. Pržite mrvice na srednjoj temperaturi dok ne dobijete zlatnu boju. Pred kraj dodajte u mrvice oko 50 g smeđeg ili bijelog šećera. Od skuhanog krompira napravite pire. Dodajte oko 5 do 7 g soli. Dodajte oko 100 g maslaca u pire. Kada se krompir malo prohladio, dodajte jedno jaje te lijepo promiješajte. Umijesite u krompir oko 500 g brašna. Mijesite ovako lagano nekih 5 minuta dok ne dobijete lijepu i ujednačenu masu. Razvucite tijesto na tanko, negdje oko 5 do 7 mm. Kada ste tijesto razvukli, isjecite ga sa čašom. Svaku šljivu očistite te stavite samo malo šećera u mjesto gdje je bila košpica. Stavite šljivu na sredinu tijesta i spojite u knedlu. Kuhajte knedle u ključaloj vodi oko 10 minuta dok ne budu sve na površini. Izvadite knedle u tepsiju. Dok su knedle još tople, pospite ih sa šećerom. Pospite i mrvice preko knedli. Ovakve mrvice pravila moja mama, ali vi možete da ih i kupite, ali vjerujte mi da će vam ukus sa ovakvim mrvicama biti bolji. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar te ga podijelite sa svojim prijateljima na Facebooku. I na kraju, naravno, buon appetito!